smo se odnijeli da damo izjave o trenutnoj situaciji kakva je u našem gradu. Osobno smatram da sve se drži pod kontrolom i da izvršavamo sve naputke koje dobivamo i od glavnog stožera i od stožera Brodsko-posavske županije. Ono najvažnije što smo dobili tijekom večeri i današnjeg jutra, a to je da je ograničen kretanje kroz grad, znači za sve naše sugrađane i sve ljude koji dolaze u grad, kretanje je ograničeno samo oni koji nužno moraju ići, zabranjeno zadržavanje na trgovima i ulicama, razgovori i to. Dobili smo naputak za javni prijevoz, znači mi javnog prijevoza u gradu nemamo, međutim imamo taksi službe, dobili smo naputak i to smo njima dali da se ponašaju prema uputama i prema mjerama. To je ono što je, ajmo reći, najvažnije. I od danas, evo, od jutarnjih sati, u patroli sa policijom ide jedan i pripadnik civilne zaštite. Mi smo napravili nekakav raspored, znači da upozoravamo ove građane koji se ne vladaju prema pravilima kojima trebaju. Znači, policijske patrole idu i jedan pripadnik civilne zaštite. Do sad nismo imali nikakvih primjedbi, ništa nije evidentirano da je bilo nekakvih nepravilnosti, što ne znači da neće biti. Evo i dalje svim građanima i svima slušateljima koji nas slušaju, koji nisu samo iz grada Nove Gradiške, apeliramo da se strogo pridržavaju svih onih mjera koje nam nalaže glavni stožer. Naravno, mi nemamo javni gradski prijevoz, ali imali smo autobuse do određenih mjesta. Što sad s tim? Te su sve linije ukinute, sve autobusne linije i vlak, sve je ukinuto. Znači toga od 30 dana neće biti. Opskrba prema tim mjestima? Kako se kak snađe sa svojim vozilima? Lijep pozdrav svima. Kao što ste čuli od kolege načelnika stožera civilne zaštite grada Nova Gradiška, uredno provodimo sve što trebamo po pitanju smjernica nacionalnog i županijskog stožera. Ono što je spušteno na lokalnu razinu provodimo angažirano i odgovorno s ovlastima koje imamo. Kao što je rečeno, imamo civilnu zaštitu i uz patrolu policije koja svakodnevno obilazi grad u smjenama. Imat ćemo i vatrogasce, članove dobrovoljnog vatrogasnog društva koji će dati obol cijelo ovoj situaciji, te će zajedno sa njima patrolirati u smjenama, a po nekim gospodarskim subjektima u kojima je radno vrijeme, to jest rad još uvijek dozvoljen, te u pravilima prema onima koji krše pravila samoizolacije. Vidimo da broj zaraženih u Hrvatskoj rapidno raste i smatramo da se zaista ovo je pravo krajnje vrijeme da se počnemo pridržavati svih uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i svega onoga što nam oni govore, znači ostati kod kuće, raditi stvari koje inače nismo, jer zaista bit će puno gore ukoliko se toga ne budemo pridržavali. Znači, na nama je da ostanemo kod kuće, oni koji moraju odraditi svoj posao i pridržavati se u javnosti svega onoga. Zajedno smo u komunikaciji i po pitanju gospodarskih mjera, znači mogli ste čuti ovoga, imali ste priliku vidjeti, Vlada Republike Hrvatske donijela je svoje mjere, mi ćemo isto kao gradonačelnik će reći nešto više o tome. Zajedno smo u komunikaciji sa svim stručnim službama i sa svima onima, na primjer s udruženjem obrtnika, kojima je zapravo ta pomoć najviše i treba. Pitanje vezano za volontere, imamo li ih dovoljno i kome se eventualno mogu javiti? Volontera imamo dovoljno, treba se javiti u stožer Crvenog križa grada Nova Gradiška, tako da mi smo s njima u kontaktu svakodnevno i rečeno je da je trenutno imamo dovoljan broj volontera i po pitanju starijih nemoćnih osoba i svima će sve biti dostavljeno na vrijeme. Zaželi? Zaželi, nam traje još evo 10 dana. Oni su, minimizirali smo svako druženje, sve kontakte sa korisnicima, znači nabava kućanskih i higijenskih potrepština bez održavanja higijene korisnika i bez održavanja higijene kućanstva. Tako da i tu je smanjeno maksimalno zadržavanje isto na 5 minuta sa korisnicima, nabavka onih potrebnih stvari. Evo, ispričavam se, zaboravili smo samo još jedan naputak koji smo dobili, znači da sve slušatelje da znaju da će trgovine ove koje smiju raditi, po novom raditi, znači od sutra, od 8 do 17 sati. Evo, poštovane sugrađanke i sugrađani, htjeli smo vas i tako ćemo u budućnosti redovno informirati da vidite koliko radimo i koliko nam je stalo
za kvalitetu života naših građana. Ono što me izuzetno sad veseli, jer ako pogledate u nekakvom vidokrugu, tu gotovo da nema ljudi. To je znači, dobra stvar i dobra informacija da ipak ljudi pridržavaju se svih mjera, što je u principu i cilj, jer ako budemo se pridržavali, riješit ćemo onda ovaj veliki problem koji imamo. Ja bih danas spomenuo i potres koji se dogodio u Zagrebu i mi smo ga osjetili, debelo smo ga osjetili. Možemo tek zamisliti sad kako je tamo. Međutim, ono što upozoravam ljude da nismo u 8. stupnju seizmološke prostora, a Zagreb je u 9. tako da je on jako ugrožen. Međutim, i naša osmica je dosta jaka i dosta opasna. I volio bih poručiti ljudima da se pridržavaju svih mjera, a predložio bih da skupe sve svoje dokumente, da nekakve tople odjeću ili stave pri ruci u slučaju pojave većeg potresa koji će se definitivno ćemo mi osjetiti, da izađu van i na neki način pričekaju da to prođe i da se spase. Na neki način ne znamo, niko ne zna ni kad će potres udariti, ni s koje strane, ali evo, to je nekakva preporuka. Doduše, mi nemamo puno velikih zgrada, tako da nam je lakše nego u Zagrebu. Ono što čujemo i što vidimo i što se razgovaramo sa našim prijateljima i obiteljima, ljudi su svi vani, svi trenutno su u autima. Danas je evo i hladnije, nešto iznad 0 stupnjeva, tako da nam je to isto pogoršalo stanje. Ima i starih i nemoćnih u kućama koji ne mogu vani. To je, mi tek ne znamo što se događa tamo. Evo, sad sam se čuo i sa županom Kolarom, zagorskim županom, 100 kuća je uništeno, od kojih 10 više nije za život u Zagorju. Tako da je to veliki problem. Kod nas, hvala Bogu, nije, ali evo, što se tiče samih mjera gospodarstva, mi smo već iznijeli niz tih mjera. Ajmo reći ovako, nećemo žuriti, mi ćemo napraviti sve da pomognemo, ali ne smiju se donositi odluke preko koljena. Ono što smo dobili preporuku Županijske obrtničke komore, mi smo sve usvojili i to smo već prezentirali ljudima, ali ovo je tek početak, nažalost. Naš, ako se sjetimo, Domovinski rat ili opasnost za grad je bilo od 8. mjeseca 1991. do kraja 8. mjeseca 1992. kad je bilo zadnje bombardiranje našeg grada. Znači, godinu dana je trajalo, godinu dana su funkcionirale i trgovine i sve ono što je potrebno bilo. Tako da, i ljudi nisu znali što ih očekuje. Kod nas to traje tek 4-5 dana, ozbiljna priča, pa ajmo vidjeti, ajmo biti još dobri i pametni predloga, idemo to usvajati, naravno nećemo naše gospodarstvenike i ljude ostaviti na cjedilo. Želimo vam, kažem, još s ovog mjesta poručiti da brinemo o našem gradu i da ćemo redovno davati konferencije za tisak u slučaju bilo kakvih novonastalih situacija. Imam informaciju da je Udruženje obrtnika preko Hrvatske obrtničke komore pokreće zapravo šivanje maskica. Imate informaciju o tome? To je dobro. Nemam informaciju točno ko i šta, ali to je dobro. Stvar, kažem, kao opet za vrijeme Domovinskog rata, svi moramo se uključiti u cijelu priču. Svako na svoj način. Možete li nama, novinarima, osigurati maskice i rukavice i iskaznice? Sad će biti sve možda teže kretati se, moramo opravdati svoje kretanje. Za maskice nema problema čim ih dobijemo, evo, a za iskaznice to ćemo vidjeti. Znači, zapravo one neke čvrste karantene nema, još nema ni na nacionalnoj razini. Ne, ali ja vjerujem da će vrlo brzo doći i rado bi da dođe čim prije. Imam još jedno pitanje vezano za naše OPG-e. Mi nemamo, ne znam, možda puno na području grada, ali u okolici. Uvoz, vidimo kako zapravo ide transport robe usporeno. Ko zna, hoće li se i prekinuti, je li to prilika za naše OPG-e, je li se o tom razmišlja, o razgovorima i koliko će dugo tržnica? Ovo nam je škola. I nakon ove situacije se svi moramo resetirati itekako dobro i ne ostaviti državu na nekoliko obitelji koji će se bogatiti jer će distribuirati voće i povrće iz Europe ili Amerike ili šire. Moramo se koncentrirati na naše OPG-ove, jer ukoliko oni budu jaki, male obiteljska poduzeća, odnosno mala obiteljska gospodarstva, bit ćemo sigurni u slučaju ovakvih havarija. Znači, to je prioritet. Evo, ako mogu reći, ovo je prilika sada i za IT tvrtke i za sve one male gospodarstvenike koji će imati priliku konzumirati njihove proizvode i uslugu naručivanjem online preko web trgovina, znači možemo naručiti proizvode, oni koji su u bazi podataka
te tvrtke Naruči to go, na primjer, je jedna od njih, osječka tvrtka koja je napravila to, znači moći ćemo konzumirati, to jest naručiti sve proizvode koje možda jednog dana, ukoliko dođe do velike karantene i bude zatvorena zelena tržnica, tada ćemo biti u mogućnosti naručiti proizvode. Neki OPG-i imaju mogućnost dostave organiziranu, hoće li to onda ako dođe do karantene isto stati i njima? To je na njima, da. To je tipično na njima, ali ja vjerujem da su ljudi su poduzetni i iskoristit će tu priliku ne da zarade, već da budu nama svima na raspolaganju. Okay.